Sve se vodim, ne vodim. Eto je timo sam gledao, edikatan što. Čitamo što da je edikatan što. Čitaš ga, gdje cijeni čitaš. A kako se da novo i ne imam mjesta prije gledati. Kupuješ? A meni edikatan što. Vodome? Ne vodome. Kako da se vidi? Voda, vi ne igrati ili snimati? Ajde Nataša, kobaraj! Kobaraj! Malo Nataša!
Ajmo grama. Da, ajde. Čitaj, što sam mi daš, čitaj. Ovdje sjedi vam bolje. Sad ti je tamo. Ne biš li uopće? Ne biš li uopće? Bo biš na teba želtave? Večerna snimka to je uvijek. Vi vidite najste vijeko ne tepa, vi vidite posmrti ne odmah. Kaj donose, kaj će donose? A vi 6 godina imali? Nikogo 7. Kaj se, 9? Šest ima? Ne biš uopće? Kako si napravili šokinu? Socijalno uzimbaš. Ovo je ovo slovo znaš. Više da ne prodava, možemo ostaviti. Vjerojatno. Gledam, nekaj, od pete gimidi i zemeljski pijer. Malo pokaže. Tako je gledamo, ovo je znam. A večer koša kuriš da je budu. Kako je ovaj tu še kratko? Povodno da ja pomislim kavalac u ventili. Niko je ora dve. A niko nisu opet. A slabi ste. Čekaj, tako je igrao Delčan. Taj što ga da nema. Dobro je, kako ima 6 godina što djedovac u Veraski te klesne. Mislim, najbolji čovjek sponzor da vidio u zgradu. Mislim, ja se site gledaju za džeka. Kak ti djeci? Tije su ne igrati i sajki da dvete, sami djete gledaju. Ne znam to stvar. Ne znam kaj stoji. Čekaj bih to mi tako. Набай топката да е воздухот да ти сообщам составот. Знаеш, жилка е опšte беше. Назад. Тука што не играат тие двете полицаи. Сако да е тука, поет и ето предвидено од тука беше играат. То нема пари. Лесен е човек. Пикни си е само гола, бе, деца. Айде, айде.
Lako napisano. Jako radite protiv pogljima, kapitena glavu. Ne je naša. Ko se ne ljubi, vi se petero, nema divlje prvi. Samo va, ma, kaj va. Va, samo 17. A što Vara konese sport? Pusti je tope da konese sport. Mnogo je htio, malo je uradio. Saka se nešto, saka se remontira Džajić, ali nema. Ne je podajna prva. I Vatove, i Nečik, i onaj Neci, i Nečik. Treba da treniram, točno ne molitor, treba da treniram, nema molenja. Koja je to gleda? Pa ti gledaj ga pola od tebe, malo te budke kape, ki ti bi nabi. Nemam vidjeti. Gleda to kod je. Gdje sam ako nema vjera? Ja vidim kopije vep. Ili kjene kafe, gola, ona i ništa im. Ja sam na kupu. Ne znam, zeba imam. Zeba, ispevim. Včera u tu. Što je lajke zna za to? Kada bude tek. Ovdje napred, pari panke. Давай! Dikkat botu kadar go. Nasıl yani kovdu bu? Što vlada na ti letno? Da se zagnao skoro kod ljudi. Jak se zagram počekaj i... Znaš kada je zagram? Još kada ti bio zagnao? Kad je tamo ti glasam. Kaj? Sam je imao futbol, počekaj kaj ćemo, dobro? Nije modern znam. Koji je došao u Ličevo, ili? Ova zadnjih je Tidgovi, neke Tidgovi nije uteo u Kumanovo, kad bide
opći sportski. A šopora ćeš ti nešto? Še ima, ako ima stvari, še ima, ako ima stvari, ima ništa. Ама имaju тие годоите ја. Še ima. Ива, čeka. Ама е процент. Нормално? Nema sam bio, vlagu, nema, pa. Šta si? Bravo, dete, bravo, Rak, idime, idime! Hadi ispod Teodora! Osija! Stavi vam šli! Jela, tako, ajde, tako. Ako sam ja da svina svoj, kaj sve uvijek, ja? Da sam ja kad svina da svina. Само ти коли има. Ja kad svina bila, ako ne svina, šta? Svina, znate, pađe, može svine bila, niko nema da reći Bog. Gledam slike da sve jedno. Sige, ovo je zima, odvede se. Ako odvede smrdanje, kako ne se sve naprijed? Što kolik ima? Ama što ima kolik se od lideri? Što se da pali? Nekaj, čist penal više. Uopće ne smije. Bravo, dete, čekaj, čekaj! Stavi! Često vara golema, što ne istina? Последниот 20-30 метра зад. И немоци. Да сече ако збега двајца. Пулц, гол! Вече знае вакав да не бе помоди. Како се вика клубот? Кој клуб? Босите? Аха. Младост? Младост, не ли си? Младост е тие почнат. Gade! Ajde se, vreći! Ajde, bilo! Ajde se! Ora va, trnem u njoj da zje topi golem. Bravo, ajde se! Živo! Bravo, ajde! Ajde, idemo!
Rašin 9 tamo. Давай, давай! Давай, ja Rašin. Издавай, издавай! Ajde sad što ovako ne raširi tamo. Tam neki jedan... A ovo prešlo bilo profesore? Ne, gledajte. Ovo ne kaj, ovo nam ne mogu da site vajaču. Ne. Pridi tamo, malo, pridi! Nije povijek to. Bravo! Ajmo! Kade! Dala mi zamrzla raka u Burgu Jelić. Posle kamera. Ja na jednog stativa i gotova. Umrenu na duši. Ako ne zavrti, ja Daj tako. Što krevaš, što krevaš? A što koristimo da ko te neko krene? Što krevaš? Preska ne nikada na konda. Ovo vreme tamo mi je slobodno. Kako? Ovo treba navrati. Ovo vreme vam se ovaj. Ulično ne poda, stalno samo ide sa. Давай! Ajmo! Elena! Bravo, golmane, bravo! Ajde, kilo! Bravo! Ide, daj! Bravo, pasi! Opa, Nekova! Kade! To peraj. Ko, golmane? Što je vraća nazad ovako? Cijelo vrijeme gledaj, po trojici je kajto je, nema mlade kompanije. Neće stava vidjeti. Kad me ne ti kako se smo ne znaje. A? Ne igra. Se vraća što na vaditi Ti kaže včera. Musta da bi ne. Moram će jer ovo samo je pizza. Pa kako da nameš pa ovako. Opće zove već ne smije. Ajde, daj na to gore tokada. Nemoj da Daj već. Pa se sve.
Ajde, otvori se. Kako mi se vrati stara ekipa. Igrame, dokari. Glasno manje ljudi, ja? Отдем не почва да ги обораат на базен. Kaj će ti sam? Ajde. Odlično, nema, kada je bila? Ajde, kilo, bravo. Сева кръжуни. Jole, ovi smo sad imali Dajte počamo se reći. Ovo stenka rivada, ne ti se stepa pomisli. Ime, kaj si ve? Que duele esa? Da, que brego je vtoro. Napadni! Ovako vreme je odigre, 6 čovjek, Šugo, ovi si trčan se za zađenje. Izbrzo. Neka si odiš? Da ne, idam ženske do kraja.
Гледайте, сега ми говори полено за търно. Манарата полено за търно. Ти ми брал да знаеш. Go, golmane! Hadi hadi! Seni kurtardı! Hajde se, teraj! Krivo! Brska! Трениров. Еще работал. Не прецепайте, удари галето в моста загър. Шотан, дебакал. Я там на нечего. Hadi! Brkaj, tuđa! Hajde, krivo! Odlično! Bravo! Daj! Samo! Opa! Idi Milena! Hajde! Lecka wypalena. Hajde, krivo, bravo! Ти мършите как си имаш предварително съмнително си Ювентус измали за Мила, Бома Бури от Каяри. Тупата може да Хайде, Бог! Прими! Стопа дитка! Bravo, ajde. Извади, култура момчелото. 3 метра ми източи. Не дека не е яко. Капи, мапи. На бутосно шипта се въркам да е ладно, дървана за изцепа, ако ноги не запали. От сърце да помоли. Това се пустим тук. Защо ми да го
Što ti ja ti kažem sunce ti? Što se gubi sunce? Naravno trebate se doći. Ale vas okanta za sinjenje. Tamo u Francija, ovdje kad nema, ovdje kad nema. Это было бросало, что он был. Они время не решили. Он был его из 6 месяцев, а он по-моему пишет 20 минут. Gol, mano, é bravo. Ti patio. Na masa se šumače se isko. Što mi se boriš i sve. Ma siete che come con Bravo, man. Bravo, man! Ajde, vodi. Tu ne odi do jezera, ne da bliži do dječja. Aj sad nam ušuo sunce ima na autopad, a? Na autopad! Mogana, koje noga? Daj ti ti momče, ne, jada.
Сега го мало, порахме да има всеки друг минути шутна гол. Браво, спречи, Али, криво! Турни! Епа нема, сиња стојање гледа. Колку ме трчат? Това цяло време 20 минути. 15-ка, ще има да държи. Bravo! Ajde se ga! Ulija Sonika! Bravo, odlično, ajde se ga! Znači ja! Evo go! Roma, bravo! Ja imam šama. Кога? Абе бе, другата ден на умрна. Нищо си изпадна да се наскъде. Не дърва бе, защото един казва, не е вестно. Нищо друга, не имам такница. Не, по-друга. Пето, салата няма. Не идея. А съботата трябваше да отмарям, да няма да им. Насака. Това бъде. Ай, вие крайно ще си изопили по релевите, а вие помали да сте вземали. А колко има в този 16 на години? Бо ми вземая, най-мала бе. Масило, от дома има храна. Масо, какво? Sam čovjek ne ide. Ja ne idem ja to te bunio, pa ti ideš ti sam već. Ja ne idem. Ne može sam te igrati ja. Samo, možda nama tuža, dupke je ovdje. Šta da bolje? Bolje što da ne utjera. Тебе ekipa tu veseli, ekipa je site da pa je to kada se kuda. Ne samo on diga ni da game. Pička, te imate na hapu, još igra, ne vodi.
Ходим, vamo tamo nekako. Pare od ima, zato kaj ima pare tamo. Nema golčuga. Znam što. Jeste, njelo. Bravo, ajde, Dva je doput do toga. Dva je doput do toga. Pojazina je zbešila. Zapagaj, zapagaj, zapagaj! Nešto je upravo za drugo slovo. Ovako čana. Napad! Ide, ide! Dama, širi! Давай, давай! Ja već tu i sukali se sad. Pravo moj. Давай, тете! Štiti! Hvala mi nekoj ekipa, ovakva sila. Kad vodi rasipiti na Vas i stariji nek ne znam.